Ondje gdje su beskrajni travnjaci narasli nad davno nestalim carstvima, legendarna ruska sila teče prema unutrašnjosti. Popraćena nevjerojatnom raznolikošću krajolika i životinskih vrsta, Volga prerasta u golemo jezero. Tri i pol tisuće kilometara ova izvanredna rijeka protiče kroz središte Rusije i stiže na cilj na spektakularan način. Životinsko carstvo Volge. Rijeka postaje more. Volga se pruža preko većeg dijela istočne Europe. Područja veličine Francuske, Španjolske i Portugala zajedno. Zbog vode iz izvora na ruskom snijegom bogatom sjeveru, rijeka je nabujala u veliku nezaustavljivu silu. Sve velike svjetske rijeke uljevaju se u oceane, osim jedne, silne Volge. Južne su joj obale gole i prostrane. Savršeno stanište za najtežu leteću pticu na svijetu i njezino šepurenje. Na ranojutarnjoj magli droplje se okupljaju na povolškim stepama, kod grada Saratova. Svaki mužjak želi se istaknuti raskošnim ruhom. I svjetlo-bijelim perjem. Izrazito je osobit. Kad je mužjaka toliko, svaki se mora potruditi da dođe do izražaja. Dvojica se spremaju na borbu. Prvi koji se trzne, izgubio je. Na scenu stupa promatrač. Došao je pratiti bitku. Ali on ima podmukli plan. Dok su ona dvojica zauzeta međusobnim kljucanjem, on se neopazice povlači. Sve treba samo vremenski dobro isplanirati. Dolazi ne jedna, nego nekoliko ženki. Pravi je zavodnik. Privlači svu pozornost na sebe. Ali prvo završna točka. Dok su njegovi suparnici zauzeti, vrijeme je da završi posao. Trenutak za izlazak sa scene.
Dublje na jugu tlo postaje neplodno. Ali na neplodnu tlu ima života. Gnjezdo stepskog orla. Četiri ptića neuobičajeno je mnogo. U prosječnom su gnjezdu dva orlića i samo jedan preživi. Njihova majka pokazuje koliko je iskusna. Pažljivo kida i dijeli male zalogaje koji stanu u kljun. Sad kad mora hraniti toliko usta, češće izlazi iz gnjezda. Ostavljanje ptića bez nadzora uvijek je opasno. Kod stepskih orlova lov je zato uglavnom zadatak mužjaka. Svisci su omiljeni plijen orlova. No orlovi ne diraju one koji žive blizu njihova gnjezda. Možda ih ostavljaju za kraj. Drugim susjedima pušteno je da se kreću po volji, neometano. Slobodni su da čine što žele. Antilopa Saiga, pravi nomad. Nemoguće je predvidjeti kamo će ih put navesti. Majka orlica se ne uzbuđuje. Sve je to već vidjela. Sajge donose mladunce na svijet gotovo sve istodobno. Mladunac nije veći od zeca i bio bi lak plijen. Majke imaju malo vremena za dojenje. U samo nekoliko sati mladunci moraju stati na noge i biti pokretni. Sajge su izdržljivi hodači. Ovakva krda mogu prehodati 100 kilometara na dan. Mali ždralovi podižu pomladak na otvorenom. Čak ne svijaju gnjezda. Dovoljna je mala udubina. Ptić neće dugo ostati pod majčinim okriljem. Čim je zato sposoban, ide s roditeljem u stepu. U ovoj dobi ptić malog ždrala može hodati, ali još se ne može hraniti. Zato prihvaća mrvice, sitne pauke, mrave, noge skakavaca. Oba roditelja hrane ga na izmjence.
veže se drugi ptić. Sam na žarkoj podnevnoj vrućini, zadnjim snagama upinje se da se oslobodi ljuske. Proljetna je vrućina u ovim stepama nemilosrdna. Dalje prema jugu, tlo je još suše, a pritoci postaju sve manji. Mnogi ne dopru do glavne rijeke. Nailaze na velike slane ravnice usred pustoši, poput jezera Elton na granici s Kazahstanom. Pust je to, gotovo beživotan svijet. Zemlja oblikovana vodom, koje odavno više nema. Sunčeva svjetlost uzima gotovo svu vlagu iz zemlje. Ostaje samo slatina. Sajga pretražuje pličine, tražeći pitku vodu. Majke koje još doje moraju češće piti. Sajge mogu piti bočatu vodu, ali koncentracija soli ovdje je neugodno visoka. Jačanjem žeđi jača i napetost. Kako ovdje nema slatke vode, krdu ne preostaje drugo nego da krene dalje. Ovi drevni tragovi ostaju utisnuti desetljećima. Krdo ih slijedi, poput kompasa. Sto 60 km dalje, iznad Volge nabiru se oblaci. Rijeka takve veličine stvara vlastitu mikroklimu. Nad hladnijom dolinom pojavljuju se čuperci oblaka. Navještaju kišu. Vjetar tjera oblačne mase iznad stepe. Na popodnevnoj vrućini mali ždralovi nastavljaju potragu za sitnim kukcima. Sustigao ih je i drugi ptić. Sad se može hraniti s bratom. Kiša donosi željeno olakšanje, ali i nosi novu opasnost. Odrasli podnose hladnoću, ali ptići su slabo zaštićeni i u opasnosti su od podhlađivanja.
Manji ptić gubi snagu jer ima manje zaliha nego njegov brat zbog razlike u jednom danu. Roditelji sve grozničavije traže kukce da nahrane mladunce. Prestanak kiše daje nade. Ali ptiću je opasno hladno i sudbina bi mu mogla biti zapečaćena ako se na oblaka uskoro ne raskine. Volga je drevna sila. U više od 5 milijuna godina probila je nove rute u srce kontinenta. Ledena doba i potresi odredili su trasu i tok rijeke. I danas zemlju oblikuju ostaci starih rijeka. Volga se odavno pomaknula i za sobom ostavila slane ravnice, polupustinje i sedimentne naslage. Ono što je nekoć bilo pod vodom, sad je izloženo vrućini, mrazu i neprestanom vjetru. Milijuni tona riječnog pijeska nošeni su vjetrom preko pustoši. Ne vidi se nikakva čvrsta točka, oblici se mijenjaju s vjetrom. Agama krupnoglavka, savršeno uklopljena u ovaj pješčani svijet, podložan stalnim mijenama. Hrbat označuje granice njegova teritorija. Uljez. Malen je, ali mogao bi imati ozbiljne namjere. Nestrpljivo trzanje repom, poziv je u boj. Agama trkom tjera nepoželjnog stranca. Ali samo donekle. Gledajući se oči u oči, guštari se čine većima nadizanjem leđa. Tko popusti, izgubit će. Njegova je Dina opet sigurna. Vrijeme je za povratak na posao.
lov. Kukac bi mogao biti dobar obrok. Začudo, ne pokazuje znakove uznemirenosti. Tršci su mesošteri, a ova ima snažne čeljusti. Da ga Agama ne bi progutala, nasrće na njezin jezik. Ali kad se nađe na leđima, zacijelo mu nema spasa. Drugo poluvrijeme. Sada su uloge zamijenjene. Lovac je postao lovina. Treba sve uložiti da bi se uspjelo u ovom divljem svijetu. Danas ovaj kraj, poznat kao Kalmikija, nastanjuju potomci mongolskih horda. U proljeće imanja zjape prazna. No nisu posve pusta. Pupavci rado svijaju gnjezda u zapuštenim mjestima. Stepe obiluju gusjenicama i paucima. Bijeli kljun pilića ističe se poput mete, što olakšava hranjenje u mraku. Velika mračnica, rijedak je ulov za pupavca. Ali gladnoga ptića ništa neće omesti, čak ni kad su mu oči veće od želuca. Tog sjena u susjedstvu dobro je odmorište za riđega škanjca. Još treba snijeti jaja. Čak se i gospodarske zgrade mogu dobro iskoristiti. Izaslanstvo ružičastih čvoraka razgledava staju. Zadovoljni su. Slijedi useljenje. Udarna vijest doprla je do jata. Uskoro su staje preuzete. Počinje prepirka za prostor. A zatim uređenje doma. Ružičasti čvorci netrpeljivi su gazde.
Nije važno tko je prvi stigao. Vraća se deložira bez najave. Novi stanovnici moraju donijeti vlastito pokućstvo. Zgrada je sad njihova. Vrijeme je za slavlje. Stepe Kalmikije u davnini su bile morsko dno. Na kraju posljednjeg ledenog doba područje poplavilo Kaspijsko jezero. I danas ova ravnica leži 30 metara ispod morske razine. Kad se voda povukla, nastale su polupustinje. Ostali su samo limani, ostaci drevne delte, s tisućama slatina i slanih jezera. Kiša je razblažila slanu vodu. Spas za žedno krdo. Ovo je prvi put da mlade sajge vide i kušaju slatku vodu. Nakratko se pojilište čini izdašnim, poput afričke oaze. Sad prilično naraslim mladuncem, ždral može uživati u ovom rijetkom trenutku mira i obilja u škrtim slanim stepama Volge. Sajge piju i piju. Vukovi rijetko dolaze na vodu za danjeg svjetla. Sajga bi inače bila njegova lovina, ali bez čopora da mu pomogne u potjeri, ovaj usamljenik nemoćan. Zasad se zadovoljava vodom. Posljednjih 500 km toka Volga više nema većih pritoka. Manje rječice odmeću se i vijugaju poplavnim ravnicama, pa se vrate matici. Nekoliko sela na obalama izgleda sitno u riječnoj dolini, ovdje širokoj 20 km.
Alepska lisica. Njihov su dom često rubovi obradivog zemljišta. Ovdje se uvijek nađe nešto za njih. Ovi manji srodnici crvenih lisica jedva su viši od vlati kratke stepske trave u kojoj žive. Mladunci se rano osamostaljuju i odlaze u potragu za srećom, brinući se za sebe. Kod stepske lisice to znači da lovi kukce. Skakavaca i drugih kukaca ima u izobilju. Često treba samo ispružiti šapu. Mladunci se nikad neće previše udaljiti od brloga. Stepske lisice često sele jazbine i iskapaju mnoge dodatne u stepi. Kao čarolijom, na brežuljak slijeću zračne brigade. Utve se gnjezde u podzemlju i vješto zaposjedaju tuđi dom. Znatno su veće od sitnih stanara i žele jazbinu za sebe. Ima li još koga kod kuće? Oprez je preporučljiv kad se istražuje lisičji brlog. Dame imaju prednost. Mužjak čuva stražu. Hoće li ona izaći? Nema nikoga. Brlog je baš kako treba. Kakva je to lisica koja dopušta patki da joj uzme dom? Jedna strana morat će se povući. Kvaču, ali ne bježe. Pojačanje je blizu. Krave su mnogo veće, ali na sreću nisu za život u jami. Sklonije su igri. Malena je u nezgodnom položaju. Kravama je dobro u blizini lisičjeg brloga. Ovdašnji prohladni vjetrić tjera muhe koje ih grizu. Vrijeme je za promjenu boravišta. Otvorena stepa čeka. Stepske su lisice samotnjaci. Svaka će krenuti svojim putom, ali braća će ostati povezana. Zajedno se igraju i uče. Paze jedni na druge. Svaki susret mogao bi im biti posljednji. Za sad još izgleda malo neodlučno. Vrijeme je za odlazak. Nabujala Volga. U posljednjih nekoliko kilometara pritoci ispunjavaju krajolik i usred neplodne goleti stvaraju oazu, kao u Amazoniji. Rijeka teče unutrašnjošću Rusije, više od 3000 kilometara. Još je kratak put pred njom. Volga se napokon grana u golemu deltu u oči susreta s Kaspijskim jezerom. Astrahan. Nekoć veliko središte na putu svile. Zadnji je grad na toku Volge.
Rijeka se ovdje grana. Čak i rukavcima koji se odvajaju od glavne struje mogu ploviti oceanski brodovi. U Astrahanu je sjedište ruske Kaspijske flote. Odavde se šire stotine kanala kojima Volga teče prema moru. Nasukani kuteri počivaju na negdašnjoj obali. Danas su ovdje močvarna gnjezdišta. Štekavci su, dakako, zauzeli položaj na zapovjednome mostu. Ostali posjetitelji moraju se zadovoljiti ogradama. Većini je ovdje samo kratko odmorište, prije nego što nastave let. Lovcima na ribe slani je plićak poput zlatnog rudnika. Mladi štekavci na gornjoj palubi pojeli su i više od potrebnog. Uvijek se nađe mjesta za još malo. Pogotovo kad se riba poslužuje ravno u kljun. Tri mjeseca uživaju na ovoj osunčanoj terasi i baš im se ne žuri da odu. Zašto i bi? Ovo je savršeni luksuzni brod, nojna arka u prostranom močvarnom ušću bez drveća. Ovdje čak ima i veprova. Veći dio godine provode u šašu. Najsuša su mjesta plutajući otoci od trulih stabljika. Ovdje su im zamčene sve osnovne zalihe. Šaš raste posvuda i pruža hranjive izdanke. U muljevitim odvojcima pronalaze puževe, ikru i korijenje. Veprovi su postali močvarne svinje. Ima samo jedno razdoblje u godini koje je donekle neugodno. Krmača je zabrinuta. Nešto je u zraku. Skakavci selci. U posljednjih nekoliko tjedana ogolili su stepu. Samo još u delti ima svježeg zelenila. Roj biblijskih razmjera. Ovaj leteći sag, kilometre dug, sastoji se od stotina milijuna skakavaca. Izlegli su se prije samo nekoliko tjedana u Kaspijskim stepama i progutali sve raslinje kojim se našlo na putu. Roj se sad preusmjerava na posljednje dostupno zelenilo, šaš u delti Volge. Gladni skakavci mogu na dan pojesti više lišća nego svi veprovi u jednoj godini.
opet su preplavili močvarne tršćake. Unatoč masovnom razmnožavanju, većina njihovih milijardi jaja potone u deltu i postane hrana za ribu. Ista sudbina čeka i roditelje. Roj završava u delti i ovdje se pretvara u tone hranjivih sastojaka za uzgajališta riba na Kaspijskom jezeru. To je samo jedan od fenomena zbog kojih je delta Volge tako čarobno bogata i raj za ptice. Na načine moguće samo majci prirodi, Volga preotima jezeru sve više kopna. Na fronti dugoj više od 200 km, goleme količine vode i bogati sedimenti uljevaju se u Kaspijsko jezero. Oko 250 prostornih kilometara na godinu. Nalazeći struje sedimenata, biljke puštaju korijenje i tako drže blato na kupu, čime omogućuju svoj kružni rast. Otoci Trske povezani su na posebno egzotične načine. Ovdje, na pijesku Volge, rastu najsjevernija polja lotosa na svijetu. Nije svaka godina ovako plodna. Čudo je prirode da voda za ovu tropsku predstavu potječe iz ledenih šuma na ruskom sjeveru. Iza polja lotosa počinje Kaspijski prag. Veličanstveni pelikani lete iz svojih lovišta natrag u deltu. Njihove su naseobine skrivene na rubu pojasa Trske. Krila raspona 3,5 metra zauzimaju mnogo mjesta. Pelikani mogu biti elegantni u zraku, ali na terenu nisu baš spretni. Slijetanjem na nečije ptiće može se zapasti u nevolje s vlasnicima. Ovi mladi pelikani imaju 4 tjedna i trebaju svježu ribu najmanje 2 puta na dan. Samci u blizini love udruženim snagama. Nemaju nekog uspjeha. Potrebna jata riba mogu se pronaći samo na otvorenome moru. Mali pelikani znaju točno kada treba prositi hranu. Ali doći do obroka nije ni malo lako, a hraniti se mogu samo jedan po jedan. Oh,
Želudac pelikana je bezdan, a riba je duboko u jednjaku. Još zadnje uranjanje u dubinu. Ta porcija zapravo je bila za dvoje. Sad je jasno zašto pelikani imaju toliku gularnu vreću. Za brata ili sestru ostanu samo oskudne mrvice. Zadnja provjera. Ispostavilo se da je hranitelj sačuvao tajnu zalihu. Ipak ovaj šaran je prevelik za mladunca. Preostaje samo jedno. Ubrzo šaran od kilograma završava u majčinu želucu. Baš nije njegov dan. Kopnena delta. Stigavši do kraja puta, Volga stvara spektakularno močvarno područje. Dva put je veće od legendarne delte afričke rijeke Okavango, ravno je američkom močvarnom području Everglades i Sundarbanu u Indiji, Bangladešu. Ovo je najveća močvarna delta na svijetu. Ondje gdje prestaje trska, ostaju još samo napušteni brodovi. Stari brodovi sovjetske mornarice, prekriveni patinom od guana i hrđe. Posljednji položaj za kormorane ribolovce. Nakon prevaljenih 3500 km, Volga se napokon uljeva u Kaspijsko jezero. Vodeno prostranstvo nastalo djelovanjem rijeke. More okruženo kopnom, veće od površine Njemačke. Kraj je to epskoga putovanja. Ali ima još jedna neispričana priča. Preci ovih kaspijskih tuljana nekoć su živjeli u Arktičkom oceanu, tisućama kilometara daleko. Ledeno doba i ledenjaci odvojili su njihove prethodnike od mora. Vezani za Volgu, pratili su tok rijeke nizvodno sve do Kaspijskog jezera. Uz one na Bajkalskom jezeru, ovo su jedini postojeći slatkovodni tuljani. Žive isključivo ovdje. Nakon zime, u vrijeme mitarenja, gotovo cjelokupna svjetska populacija kaspijskih tuljana okuplja se na ovom toplom pragu, okrenutom na sjever. Na nekoliko tjedana, na tisuće ih se nagura na ovaj uski pješčani prud. Njihov boravak ovdje, duboko u unutrašnjosti Azije, posljedica je hirova moćne rijeke.
Jednom su, u nekim zaboravljenim vremenima, uplivali u ovu rijeku koja im se činila poput mora. Na njezinu kraju more su i dobili od te uistinu posebne rijeke, Volge. Speaker Željko Tomac, preveo Marko Kovačić, lektorirala Biserka Sinković, tonski obradio Siniša Tvorić, pripremila Branimira Borčić-Nemec. Obrada Hrvatska radio televizija.